čovjek je imao nisko težište i recimo sa 100 na sat on se ukopa u mjestu. Znači ne postoji igrač koji će kad sprinta za njim da će stati kad i safet, nego mora proletiti. Ja sjećam jedne situacije gdje se dva igrača, ne znam koje kluba, ganjajući ga, on je zaustavio loptu i stao, a njih dvojica se sudarili i pali, ono, gadno se povrijedili. I sjećam se tih golova koji su išli polako, pješke u suprotni ćošak, bio je nevjerovatno, nevjerovatno precizan i nevjerovatno lopte su lagane išle i tih golova koji su lagalo po ćoškovima hodali od Pere Borote i ostali koji su gledali tu loptu koja ide negdje u ćošak i završava gol. Ima neka utakmica u Španiji je bila, možda čak i prijateljska, gdje je on dao 3 gola, 2 namjestio. Nikom ništa nije mogao i to se i ja sjećam te utakmice u kome smo svi stali i rekli, bravo majstore.